članovima gradskog veća u prethodnom mandatu koji nisu više članovi gradskog veća da se zahvale na dosadašnjoj saradnji. I zaista saradnja kako u četiri godine sa njima je bila plodotvorna i korisna. Pre svega turistima je Trajka Kovaratovića, mogu se vašeg zamenika i dugodišnjeg člana gradskog veća, Batacu Aleksića, Miljanu Petrović, Milana Stojanovića, Aleksandra Zrćirića i Olja Petrović. Razmatrali smo što je izvršeno ovo kako je četiri kada bilo u prethodnom mandatu 2016. To je ovaj veći. Predlažem da tačno predim da je trojem 10 donošenje zajedničke kursi u kojoj će jednom preuzeću vodu. Svoje prime sa evom vjetnosti koji je na kraju Savršeno jasno, ali sam mislio da ako